Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Marku. Dođu u Becajdu, dovedu mu slijepca pa ga zamole da ga se dotakne. On uhvati slijepca za ruku, izvede ga iz sela, pljunu mu u oči, stavi nanj ruke i zapita ga: vidiš li što? Slijepac upili pogled i reče: opažam ljude, vidim nešto kao drveće, hodaju. Tada mu Isus opet stavi ruke na oči i slijepac progleda i ozdravi, te je mogao sve jasno na daleko vidjeti. Tada ga posla kući i reče mu: ne ulazi u selo. Hvaljen Isus i Marija, braćo i sestre, u današnjem evanđelju slušamo o jednom ozdravljenju i znamo iz evanđelja da Isus mnoge ozdravio, no ovdje se događa jedno drugačije ozdravljenje. No ajmo od početka. Nakon što se dogodilo ono čudo umnažanja kruha i ribe, Isus sa svojim učenicima dolazi u Becajdu. Vrlo je važno primijetiti da Isus dolazi u taj grad, on dolazi među ljude i dovode mu jednog slijepca i kažu mu da ga dotakne i da ga ozdravi. Već vidimo tu jednu zanimljivu situaciju kako Isusu dovode nekoga. Mi ne znamo ništa o tom slijepcu, jel vjeruje u Isusa, jel uopće čuo za njega, ali teško da nije, jel pogotovo nakon ovog velikog čuda umnažanja kruha, glas o Isusu je puko, možemo reći, po cijelom tome kraju. Isus čini nešto što je onako malo izbunjuje. On uhvati ovog slijepca za ruku i odvodi ga izvan sela. Znači, je li ga mogao ozdraviti odmah tamo na tom mjestu? Je. Zašto ovo Isus čini? Pa ne znamo do kraja, ali odvodi ga izvan sela i tamo, kaže, prvo čini opet jednu stvar koja je nama ljudima možda malo onako i teška za razumjeti. Kaže, pljuje i stavlja tu pljuvačku ovom slijepcu na oči. I onda se dogodi ovaj slijepac, kaže, vidim nešto kao ljude, drva, ali ne vidi još čisto. Nakon toga ga Isus ponovo polaže na njega ruke i ozdravlja ga u potpunosti. I sad vidimo ovi ljudi koji su doveli Isusa ovog slijepca, oni već mu govore što treba on učiniti, kako treba učiniti. Mi se često nalazimo u takvoj situaciji kad molimo da Bogu govorimo sve kako i na koji način treba učiniti u našem životu, ali Bog često se ne koristi našom logikom, nego čini onako kako on hoće, onako kako on misli da je najbolje. To je učinio Isus. Izveo ovog slijepca, tamo ga je ozdravio, vratio mu je vid i kaže mu: vrati se kući, ali ne idi nazad u selo. Opet zašto, različita tumačenja, ali ne znamo. Vjerovatno mu Isus govori da se ne vraća onom starom. Znači, nakon susreta sa Isusom, ne vraćaj se na ono staro, na stari život, na ne znam, mjesto gdje si bio. I u stvari svaki susret sa Isusom bi nas trebao mijenjati. Svaki odlazak na svetu misu, mi bi trebali se vratiti drugačiji. Mi bi trebali živjeti drugačije. Svaka molitva trebali bi nakon nje biti drugačije, živjeti drugačije. Evo, zaustavit ću se još na toj rečenici: što vidiš? Evo, kad dolaziš na svetu misu, kad moliš nešto od Isusa, što vidiš u svom životu? Što je to što treba promijeniti? Što je to na čemu treba raditi? Kako možeš postati bolji čovjek? Evo, važno je da mi sebi sami odgovorimo na to, a onda da uvijek dolazimo k njemu.